Drage Hrvatice i Hrvati u domovini i vi raseljeni diljem svijeta, poštovani građani i građanke Hrvatske, objavljujem svoju kandidaturu za predsjednicu Republike Hrvatske. Stojim tu pred vama, svjesna da sam nakon prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana kandidatkinja koja se po svemu razlikuje od svih predsjednika nakon njega, redom poteklih iz istog izvora, a kojima je srce ostalo u državi koje više nema i u kojoj Hrvati više nikada neće živjeti. U globalno nesigurnim geopolitičkim okolnostima svjesna sam što donose ovlasti predsjednice i spremna sam djelovati s te pozicije. Republika Hrvatska nema ujednačenu ni vanjsku niti obrambenu politiku, što je čini izloženom rizicima i ranjivom. Predsjednici države i vlade ne samo da ne komuniciraju, već kontinuirano truju javni prostor međusobnim uvredama i neprimjerenim izjavama. Ostankom sadašnjeg predsjednika na Pantovčaku ti se odnosi ne bi promijenili, čime se izravno ugrožava sigurnost Republike Hrvatske. Stoga je promjena nužna. Hrvatskoj treba nova predsjednica. Znat ću štititi vojne i obrambene interese Republike Hrvatske i uspostavit ću kvalitetnije vanjsko-političke odnose s drugim zemljama. Riješit ću i pitanja diplomatskih predstavništava Hrvatske u svijetu, s obzirom da ona ne čine dovoljno na prepoznatljivosti Hrvatske i većinom su vezana na propalu državu, umjesto da iseljenicima olakšavaju povratak u domovinu, a hrvatskim proizvođačima izvoz njihovih proizvoda. Svojim zadatkom smatram i zaustavljanje politika srpskoga svijeta, pipci kojega su se već razgranali po Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori pa i Hrvatskoj. S posebnom pozornošću vodit ću brigu o hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini koji treba i očekuje našu pomoć za svoj opstanak. Novija hrvatska povijest počinje Domovinskim ratom, pobjedom u Domovinskom ratu i uspostavom samostalne države. I zahvalna sam svima koji su tome doprinijeli, a posebno hrvatskim braniteljima. Davniju povijest prepuštam istinoljubivim povjesničarima da je istražuju, objektivno prikazuju činjenice i o njima podučavaju. Njegovat ću očuvanje kontinuiteta kršćanske kulture i tradicije u Hrvatskoj, vrijednosti koje su izgradile i Hrvatsku i Europu, a protivit ću se raznim revolucijama koje su je rušile i danas je ruše perfidnim i protuprirodnim idejama. Biću glas roditelja zabrinutih nametanjem rodne ideologije. Biću glas poljoprivrednika ugroženih agresivnim zelenim politikama. Biću glas naših djedova i baka koji na našu sramotu jedva spajaju kraj s krajem. Rođena sam u Zagrebu, odgojena sam u vjeri i s vjerom sam odrasla u mnogobrojnoj obitelji. Oboje roditelja su mi liječnici, a obiteljski korijeni sežu od Slavonije i Gorskog kotara do ponosne Dalmacije. I moja vlastita obitelj je velika. Sa suprugom imam 5 djece i dobro znam što je snaga sloge i zajedništva. Završila sam klasičnu gimnaziju, na Grafičkom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu sam doktorirala iz područja tehničkih znanosti, tamo i radim kao redovita profesorica u trajnom zvanju. Sudjelovala sam u više međunarodnih projekata i na brojnim kongresima od Europe do Amerike i Kanade. Neke od njih sam i sama u inozemstvu organizirala i predsjedala im. Hrvatska mi je puno dala. Došlo je vrijeme da se i ja njoj odužim i vratim joj barem dio onoga što nam je mati domovina dala, što smo se baš tu rodili, ovdje djecu odgojili i prepoznali da je samo jedno mjesto na svijetu dom. Moja je vizija sretne, sigurne i stabilne Hrvatske u koju se raseljeni vraćaju živjeti. Na čelu s predsjednicom koja štiti suverenitet i njeguje tradicionalne hrvatske vrijednosti. Hrvatice i Hrvati, građani i građanke Hrvatske, ne bojte se. Imat ćete predsjednicu kojom ćete se ponositi.